Dragi sugrađani, nalazimo se na plaži Banje, jedno od najstarijih gradskih plaža u Dalmaciji, koja vjerovatno danas izgleda lošije nego što je izgledala onog dana kad je napravljena, a što je posljedica brojnih problema, od nerešenih vlasničkih odnosa do pitanja privatizacije hotelskog poduzeća Korčule, koje je s ovom plažom upravljalo dugi niz godina, koji se sada i samo nalazi u problemima i koji jednostavno što da nema resurse da bi sa ovom plažom upravljali. Želio sam snimiti ovaj spot zajedno s Ivanom ovdje da pokažemo na jedan od najznačajnijih problema korčulanskog turizma, a to je pitanje kratkog boravka turista. Korčula je postala destinacija gdje turisti uglavnom dolaze zbog kratkotrajnog razgledanja kulturnih povijesnih spomenika, 2,3 dana je prosječan boravak turista u Korčuli. Uvjereni smo da bi sa boljim plažama, sa boljim uslugama na plažama, da bi taj boravak mogli produžiti za barem 1 do 2 dana. Na taj način bi praktički stvorili potencijal da uduplamo turistički promet u gradu bez nekih značajnih investicija. Plaža Banje je kompleksan problem koji neće, nažalost, biti lako riješiti, iako je županija, to treba reći, započela proces utvrđivanja granice pomorskog dobra. I ta granica će vjerojatno biti brzo utvrđena, možda je već i utvrđena, tako da će plaža za iduću sezonu biti spremna za koncesioniranje pod uvjetom da se izvrši izvlaštenje, to državno odvjetništvo mora provesti izvlaštenje, odnosno obeštećenje vlasnika one zemlje koja je potpala po granicu pomorskog dobra. Nakon toga slijedi i analiza, odnosno plan upravljanja sa tim dobrom, da bi se nakon toga tek mogao ići natječaj za koncesiju. Ono što želim jasno reći je da jedino pravo rješenje za plažu Banje je koncesija u pravom smislu, dakle ne nikakvo koncesijsko odobrenje koje je jednogodišnja dozvola za obavljanje gospodarske djelatnosti na pomorskom dobru, već isključivo prava koncesija koja će omogućiti značajne investicije u plažu. Teško je procijeniti koliko su to investicije, mislim da je to sve ovisi o potencijalnom investitoru, ali očito je da će trebati uložiti značajna sredstva da bi ta plaža sličila na pravu civiliziranu kulturnu plažu kao što su plaža Banje u Hvaru ili kao što su Banje u Dubrovniku. Županija Dubrovačko-neretvanska je nadležno tijelo za koncesioniranje, tako da pozivam sve korčulanske poduzetnike ili inače poduzetnike koji imaju interesa da se obrate direktno Županiji Dubrovačko-neretvansko ili gradu Korčulu ili meni osobno, ja ću vrlo rado pomoći. Ali u svakom slučaju tijelo koje izdaje koncesiju je Županija Dubrovačko-neretvanska i ukoliko su zainteresirani za pravu koncesiju, a to obuhvaća radove koji su neophodno potrebni na ovoj plaži, tijelo je Županija Dubrovačko-neretvanska, Ured za pomorstvo, turizam i već sve kako se zove. Osim plaže Banje, mislim da je ta ured proveo utvrđivanje granice pomorskog dobra i u Borepou i u Liburni i mislim da bi možda teoretski mogle biti te plaže spremne za koncesioniranje iduće godine. Čeka nas još utvrđivanje na ostalih 12 plaža na području grada, od Samograda, Vaje, do Žrnovskih plaža, Pupnarske luke, Bačve, do plaža na našim Škojima. Dakle, sve su to potencijali koji omogućuju da Korčula, osim što je samo sad izletnička destinacija, destinacija koja privlači turiste na 2 do 3 dana, da će postati i destinacija pravog kupališnog turizma, što mislim da je jedan značajni potencijal da produžimo sezonu i da povećamo prihod od turizma, kao i zaposlenje i investicije, naravno. Mislim da je bitno reći da plažu Banje, da je dugogodišnja, ja bih rekao, nesnalaženje hotelskog poduzeća Korčule, koje nije jednostavno u tom trenutku možda nalazilo potrebnim da investira u plažu, a drugi nisu mogli investirati jer su takvi vlasnički odnosi bili, nije bila utvrđena granica pomorskog dobra, da je zajedno sa nesnalaženjem grada možda u proteklim vremenima dovelo do toga da sad imamo situaciju kao što imamo i da jednostavno moramo čekati županiju da proglasi natječaj za koncesiju koje je jedino pravo rješenje za ovu plažu. Ukoliko to ne bude tako, ukoliko županija ne bude objavila natječaj, ono što će moja gradska uprava, ukoliko budem u prilici da upravljam sa Korčulom, ukoliko mi vi date povjerenje, je da će pokrenuti akciju da barem uloži neka minimalna sredstva sa ciljem da se barem koliko toliko ova plaža upristoji i dovede na neku, možda najosnovniju civilizacijsku razinu, kako bi turisti i domaći ljudi imali kupalište koje odgovara Korčuli i koji jednostavno pruža neki ambijent koji je privlačan i za turiste. Sve ostalo što nas čeka sa plažama van područja samoga grada je dugotrajan proces koji jednostavno mora biti riješen kroz suradnju javnog
i privatnog, kroz suradnju grada i privatnog kapitala, privatnih zainteresiranih poduzetnika. Koga pozivam sve korčulanske poduzetnike koji imaju interesa o bilo kojoj osnovi, za bilo kojim plažama, da se obrate gradu, da se obrate županiji, da se obrate meni, ako koliko im toga mogu pomoći, vrlo rado ću im pomoći, sa ciljem da se ove plaže stavi u gospodarsku funkciju i da konačno doprinesu razvoju korčulanskog turizma.